Domaća kuhinja, mada najčešće završim na brzoj hrani, pa onda kombinujem domaća brza kuhinja. Slučajno sam danas u štiklama, a inače patike. Nekada sam imala uzbuđenje veliko premijere, doživljavajući je kao nešto što je vrhunac posla. Sada su mi probe najznačajniji dio posla. Svaki put je u sali publika koja je upravo to izvođenje premijere, pa bi se i mi glumci tako trebali ponašati. Izaći na izbore, zato što je lako sjediti u mraku i govoriti da je mrak, ali treba neka energija da se upali svjetlo. Ja još uvijek vjerujem u snagu pojedinca i vjerujem u to da kada se mnogo pojedinaca udruži, da mogu nešto da naprave. Izađi i glasaj, jer sve počinje tvojim izborom.